Pa mislim da je sud danas poslao jasnu poruku hrvatskim građanima, dakle ako opet dođemo u situaciju ugroze ili ne daj Bože ratnih okolnosti, a planirate krasti, kradite razmjerno. Dakle, iz ovoga što je sud rekao, ako kradete razmjerno, dok dođete do suda, vaš slučaj će već pasti u zastaru i proći ćete dobro. Na koncu konca vidimo da je da se njemu sudilo za 3 miliona, u međuvremenu je došla inflacija, šta znači 3 miliona? Ne možemo osuditi Sanadera za 3 miliona, s druge strane ovdje se kradu milijarde. Dakle, poruka suda je, tu poruku je da pače skrojio HDZ, jer je on donio taj zakon 2011. u kojem piše da je ratno profiterstvo ako kradete nesrazmjerno. Dakle, poruka suda je, ako dođe do rata, dragi građani, kradite razmjerno. Ko su ti vanjski neprijatelji koji upravljaju obrugu, na koje mislite? Ja mislim da premijer Plenković nije na nikoga mislio, nego da manipulira javnošću. I da to radi iz razloga, to je zapravo vrlo opasna retorika, iz razloga što želi državnu sigurnost, odnosno sigurnost, izjednačiti sa HDZ-om. Dakle, ako se čini šteta HDZ-u, onda se čini šteta, tvrdi on, i ugrožava se država. Dakle, to je stari trik izmišljanja vanjskih i unutrašnjih neprijatelja. Ne bi li se građane navelo na osjećaj ugroženosti i ne bi li se onda HDZ predstavio kao spasitelj? Dakle, to je, mislim da on ne vjeruje u tu priču, nego da vrlo svjesno i vrlo opasno manipulira. To je, između ostalog, su radili i neki drugi političari po Evropi. Počnemo od Orbana, kad smo kod vanjskih prijatelja ili neprijatelja, dobrog prijatelja. Koliko ste vidjeli i koriste u politici ti spinovi i manipulacije? Što se tiče konkretno, to je stručna ekspertiza, ono, što se tiče vanjskih neprijatelja, oni se koriste vrlo često. I općenito mogu reći da ovih 30 godina, pogotovo na desnom spektru naše politike, to je česti trik i nije da loše pali. Pa stalno baratamo ko nas ugrožava, možemo od manjinskih skupina, diskriminiranih, seksualnih manjina, svi su oni u nekom trenutku bili predstavljeni kao ugroza naših. Ali to sa tim ruskim novcem i sa Rusima koji na neki način upravljaju našim političarima postoji očito i u javnosti već neko vrijeme. Mi smo vidjeli prije 1-5-6 dana u Zagrebu su osvanuli grafiti, Ivanović, ruski nešto, pa su pobrisani u Splitu isto tako u 6 mjeseci. Ko to radi? Ja ne znam ko je stavio plakate odnosno grafite po Zagrebu. Ko i kakve ima veze sa Rusima, možete pitati svaku pojedinu stranku, ali ovaj načelni stav da je oporba manipulirana od strane Rusije je sasvim sigurno manipulacija od strane premijera. A činjenica je da su određeni političari u Hrvatskoj još do vrlo nedavno, vrlo povoljno, govorili o Putinu i imali vrlo povoljna razmišljanja o konkretno aneksiji Krima, pa kolega Raspudić koji je danas govorio recimo u Saboru o vezama Pupovca i Putina je sam rekao da Putin nije imao izbora nego da izvrši aneksiju Krima prije nekoliko godina. Evo, dakle, to je, ali to je sasvim drugi par rukava mijenjanja cipela i rukavica po političkoj potrebi što neke političke stranke rade. To je sasvim drugi par rukava od toga da se optuži cijela oporba da je na neki način dirigirana nekim vanjskom silom, što sigurno nije slučaj. Smeta li vama to da politička povijest pojedinih dijelova oporbe u ovoj izražaju? Kako mislite? Smeta li to vama, jeste vi svejedno osjećate kao dio oporbe koja zajedno ide protiv HDZ-a? Pa mislim da je ono prirodna pozicija svih oporbenih stranaka da se postavlja na vlast i naravno da ćemo u nekim aspektima imati zajedničke poglede na stvari, recimo kada dođe do, ne znam, korupcije i slično, a isto tako sasvim je jasno, ja mislim, iz političkih djelovanja svih nas u kojim smo dijelovima potpuno nespojivi i gdje se sigurno ne slažemo. Dakle, ovaj cilj ujedinjene oporbe je srušiti vlast, ali ne ići dalje zajedno. Pa, kao što, mislim, mi smo puno puta rekli da ne špekuliramo o izborima, ali da je sasvim jasno s kime smo načelno kompatibilni. I, mislim, mi smo stvarno otvoreni oko naših politika i mislim da je već iz toga jasno s kime se može, a s kime se ne može.